ako se nekog uslikaš i ako kad je rođendan se moraš uslikavati. Svaka CV fotoknjiga je svojevrsno putovanje radosti. Radost koja počinje uživanjem na godišnjem odmoru, dječjem rođendanu ili druženju s dragim prijateljima. Radost kreiranja u potpunosti svoje fotoknjige, radost listanja fotoknjige i ponovno proživljavanje svih lijepih i nezaboravnih trenutaka. Ali i radost darivanja CV fotoknjige kao originalnog podsjetnika na zajedničke trenutke provedene s najmilijima. I stvarno je tako. Baš kao mnogo mama prije nje, po povratku s godišnjeg odmora, Lorena je shvatila kako je obiteljsko računalo prepuno fotografija. Sve se manje razvijaju, a pregledavanje na računalu znovu je nemoguća misija. Mislim da se fotkamo pa u prosjeku 20 slika dnevno, pa računajte, u 18 mjeseci. Uglavnom mobitel jer je uvijek pri ruci, a tu i tamo znamo i fotoaparatom, čak smo i jednokratni ljetni i tako. Uglavnom fotka ima na obilje. Kako bi ih uspjela sačuvati te ih uvijek imala na dohvat ruke, odlučila se za Nojinu prvu fotoknjigu. Prvi put smo čuli za CV fotoalbum na dječjem sajmu čak nekih pred godinu dana i od onda nam je stalno u glavi, moramo slikat, moramo napraviti neki dobar album i onda ih definitivno iskoristiti. Ukoliko u svoju CV fotoknjigu postavite nekoliko video isječaka, imat ćete pravo malo remek djelo na kojem će vam sigurno svi pozavidjeti. Drugim riječima, unutar knjige moguće je postaviti i video isječak, te pomoću QR koda i pametnog mobilnog aparata očitati video kad god bude htjela u sljedeće 3 godine. Što se tiče izrade samog albuma, definitivno je jednostavno. Biti ga radiš u svom domu, znači s interneta, s njihove internet stranice se skine program, vrlo jednostavno. Za sve one koji možda nisu toliko vični, imaju već neki predložak pa ga mogu iskoristiti. Sve u svemu, mislim da je najteže u cijelom tom procesu bilo izabrati određene fotke. No jedna joj je posebno draga. Noa u plićaku kako je zamišljeno gleda u more. Kako bi ju izložila na vidljivo mjesto uz knjigu, Lorena se odlučila napraviti i veliku zidnu fotografiju. Od početka ove godine u ponudi CV zidnih dekoracija nudimo izradu i višedjelnih zidnih dekoracija gdje svoju fotografiju možete izraditi u 2, 3 ili 4 dijela. Tako vaša fotografija može postati originalan ukras dnevnog boravka, hodnika ili dječje sobe. Super mi je ponuda sa CV fotoplatnom. Definitivno od puno slika se može naći ona jedna prava koja bi mogla naći mjesto na zidu. A naravno, zašto ne iskoristiti mogućnost platna, umjetničko sliko, a već kad smo tako remek djelo napravili muži, a evo zašto ga ne izložiti. CV zidne dekoracije čine proizvodi kao što su fotografija na fotoplatnu, fotografija na aluminiju, iza akrilnog stakla ili galerijski tisak. Dodatna prednost ovakvih uspomena je i ta što se sve može naručiti putem interneta, te kroz nekoliko dana naručeno stiže na kućnu adresu. Sad kad je album stigao, ok, prvo moramo baku, didu, nonota, nonu riješiti, moramo svima pokazati, prijateljima definitivno i naravno svima koji to žele vidjeti preporučiti, jer sada napokon mogu pogledati kako to zapravo izgleda. Ne znam što mi je draže, album ili fotoplatno, morat ćemo izglasati sad polako doma.